Što je alergija mononatrijevog glutamata? Alergija na mononatrijev glutamat je teška alergijska reakcija na mononatrijev glutamat, popularni pojačivač okusa koji se koristi u mnogim vrstama kuhinje. Alergije ovog tipa uključuju izražene simptome koji uključuju početak teške mučnine, grčeve i bolove u trbuhu, te razvoj osipa na koži. U najgorim slučajevima alergija na MSG može uzrokovati otežano disanje ili čak izazvati anafilaktički šok. Dok mnogi ljudi doživljavaju neku vrstu reakcije na gutenje MSG-a, češće je reakcija smatrana netolerancijom na spoj. Relativno blaga mučnina, kiseli želudac ili labava stolica mogli bi karakterizirati netoleranciju MSG-a. Glavna razlika između alergije i netolerancije odnosi se na utjecaj tvari na imunološki sustav i ozbiljnost reakcije. Postoji neka rasprava u medicinskoj zajednici o tome je li alergija na mononatrijev glutamat pravi medicinski fenomen. Jedna škola misli da, iako simptomi mogu biti teški, često su više indikativni za netoleranciju i zahtjevaju jednostavno liječenje kako bi se ispravili. Drugi smatraju da, ako simptomi izazovu tešku reakciju koja je opasna po život, a ne samo nezgodna i neugodna, klasifikacija fenomena kao alergije je dosljednija. Bez obzira da li se stanje naziva alergija na mononatrijev glutamat ili intolerancija, ostaje činjenica da je dobivanje dijagnoze i traženje liječenja vrlo važno. Kao i kod bilo koje vrste alergije na hranu, Kvalificirani liječnik može provesti testove kako bi utvrdio je li konzumiranje MSG-a glavni uzrok zdravstvenih problema. Ako je to slučaj, moguće je dobiti dijagnozu intolerancije ili alergije i uključiti se u tijek netolerancije ili liječenja alergijom koji je prikladan za trenutnu situaciju pacijenta. Nakon zadatka dijagnosticiranja tendencija alergije ili netolerancije, moguće je nekoliko načina djelovanja. Prvi je liječiti simptome alergije ili netolerancije monosodium glutamata. Većina tretmana uključuje davanje oralnih lijekova ili injekcija kako bi se olakšao pacijent. U rijetkim situacijama, pacijent može biti zadržan preko noći u bolnici radi promatranja ako su simptomi dovoljno ozbiljni da zaslužuju ovu razinu odgovora. Bez obzira na to je li stanje klasificirano kao alergija na mononatrijev glutamat ili na netolerantnu reakciju, nema sumnje da pojedinac treba izbjegavati konzumaciju hrane pripremljene pomoću mononatrijevog glutamata. To može uključivati izbjegavanje određenih restorana za koje se zna da koriste ovaj pojačivač okusa u njihovoj pripremi i hrane, kao i kupovinu mesa u supermarketima i mesnicama gdje MSG nije dodan.